mislim da se ne radi o dvije struje studenta, nego da se radi više o jednoj struji koja ima jako mali broj ljudi koji se ne slažu s onim što se događa. Znači, mislim da je velika većina ljudi za ovo što se događalo, za blokadu, neki prešutno, neki aktivno, a postoji jedan mali broj ljudi, možda u 15-20 ljudi koji se aktivno suprotstavljaju tome. Sad, koji su njihovi razlozi, morali biti ukinuti. Pa ja bih voljela da je budućnost hrvatskih studija svjetla, ali s obzirom na okolnosti koje su se dogodile, zabrinuta sam za tu budućnost. Ja sam za to da zapravo ostane kvota 30 i ta kvota 15 je samo kompromis. I naravno da smatram da je to gašenje požara, da se na taj način želi umiriti studente koji su reagirali na kvotu nula, koja je bila zapravo prvotno donešena. Dakle, asistenti i poslijedoktorandi, oni svi imaju ugovore na određeno i svi mi se usavršavamo, država ulaže u nas i nadamo se tom docentskom mjestu koje je, dakle, mjesto na neodređeno. Ono što bi mi voljeli vidjeti, odnosno nam govoriti zapravo osobno ime, je neku strategiju ove uprave. Ono što mi zapravo ovdje vidimo da se raspisuju natječaji prije nego što se rade te nužne promjene programa prema pismu očekivanja. Dakle, to je jedan vrlo nelogičan slijed. Dakle, trebali biste prvo promjene napraviti pa da vidimo koje su nam potrebe i onda da se provode natječaje. A ovako ide jedno 20-tak novih radnih mjesta, s time da morate znati da na sveučilištu jedno docentsko mjesto je vrlo vrijedna stvar. Kod nas ide 20 natječaja za asistente, poslijedoktorande i docente. I to je zaista puno radnih mjesta. O strategiji raspisivanja tih radnih mjesta nama još uvijek dan danas niko nije ništa objasnio. Prvo što valja razumjeti jest da je stručno vijeće je zapravo glavno tijelo odlučivanja na visokoobrazovnim ustanovama. Dakle, to je tijelo koje odlučuje o izmjenama programa, o donošenju novih programa, o sastavljanjima povjerenstava za izbore u zvanja i na radna mjesta, napredovanjima i sl. To je dakle ključno tijelo upravljanja. U načelu, u takvom stručnom vijeću nalaze se ili svi zaposlenici u znanstveno-nastavnim zvanjima, nastavnim zvanjima i suradničkim zvanjima, ako se radi o manjoj sastavnici, ako se radi o većoj, onda ti ljudi, te kategorije ljudi, biraju svoje predstavnike. Ono što se dogodilo u siječnju jest da je rektor uz suglasnost senata donio odluku o formiranju privremenog znanstveno-nastavnog vijeća hrvatskih studija u koje je imenovao neke ljude koji uopće nisu zaposlenici hrvatskih studija, neke ljude koji uopće nemaju niti znanstvena, niti nastavna, niti suradnička zvanja, pri čemu nije bio uopće jasan kriterij po kojem su ljudi imenovani u to tijelo. A ono što je posebno poražavajuće jest da neki odsjeci hrvatskih studija uopće nemaju niti jednog jedinog predstavnika u tom tijelu. Neki imaju 6 predstavnika, neki imaju jednog. Dakle, potpuno neobično, arbitrarno, proizvoljno skrojeno tijelo iz kojeg je isključeno 22, znači oko trećinu zaposlenika u znanstveno-nastavnim zvanjima, dakle docenata, izvanrednih i redovitih profesora. Koliko je meni poznato, na istoj toj sjednici je bilo konstituirano također jedno slično privremeno znanstveno vijeće u ovom slučaju u kojem su bili imenovani svi zaposlenici u znanstvenim zvanjima. Jučer se to pitanje postavilo isto direktno prorektoru Čoviću koji je došao na sastanak zaposlenika koji je sazvao privremeni voditelj hrvatskih studija Mario Grčević. To pitanje se postavilo. Rektor na konkretan upit po kojem kriteriju
se sastavljalo privremeno znanstveno-nastavno vijeće, nije dao jasan odgovor. Na koncu je njegov odgovor bio, to je pravo rektora, on je odlučio kako je odlučio. Suluda situacija, raspisuje se natječaj za postdoktoranta koji bi specijalizirao u hrvatskoj filozofiji. Odsjek za filozofiju nema nikakve veze o tome. Nema niti je imenovan u povjerenstvo, niti zna za taj natječaj, niti je dao suglasnost. Možda ima važnijih natječaja na odsjeku za filozofiju koje bi trebalo provesti, uključujući natječaj za jednu kolegicu čiji radni odnos ističe, ugovor o radu ističe u rujnu, a nosi ključne kolegije za naš studij koje je sama osmislila, i ako ona ne nastavi sa poslom, naš program jednostavno više neće imati tko držati. Standardna procedura je da čelnik institucije potpisuje dokument, to je dobro sročeni dokument bio prijave za Unity Through Knowledge Fund, UKF fond, sa inozemnim partnerima za jedan projekt vrijedan 300.000 kuna, za koji je u zadnji tren privremeni pročelnik odlučio uskratiti svoj potpis, čime je zapravo tu proceduru prijave naprosto onemogućio. Nije htio to potpisati. Nije nikako obrazložio zbog čega to radi. Naprosto, dakle, jedan projekt na hrvatskim studijima koji ima izravne i znanstvene i stručne beneficije za koristi za našu ustanovu je otkazan. Evo, ne može. I zakinuo je vlastitu instituciju, potencijalno, jer je to trebalo tek staviti u proceduru, ali prijava je imala dobrih izgleda za uspjeh. Uskratio je svoju instituciju za jedan vrlo ugledan projekt, upravo onakve vrste kakve je naša ustanova deficijentna po nalazu Međunarodnog reakreditacijskog povjerenstva. Oni su nam rekli, takvi stvari morate imati što više, ljudi dolaze s takvim stvarima, pročelnik kaže ne može. Činjenica da ga mi nismo izabrali zbog toga što je na izbornoj sjednici koja je bila održana 5. travnja 2016. ako se dobro sjećam, dakle, mi smo isticali predloženika za idućeg voditelja hrvatskih studija, i sadašnji voditelj, odnosno sada pročelnik hrvatskih studija je ispao u drugom krugu. Kandidatkinja koja je otišla u treći krug, nažalost, nije dobila kvalificiranu većinu, pa se postupak morao ponoviti. Ali postupak se nije ponovio, nego je rektor ipak imenovao ovog kolegu. I o tom rektorovom imenovanju Marija Grčevića kasnije se znanstveno-nastavno vijeće negativno izjasnilo. No, to nije spriječilo niti rektora, niti senat da nastavi sa, pretpostavljam, programom ovog kandidata koji nije dobio potporu većine tadašnjeg legalno sastavljenog znanstveno-nastavnog vijeća. Mislim, svaki poslodavac po zakonu ima pravo na to, tako da iz te perspektive je očekivano i regularno, ali iz ove perspektive da na nikakav drugi način nama nije pristupljeno, u smislu nekog razgovora. Dakle, mi smo imali u sklopu ovog procesa dolaska do štrajka, postoji proces mirenja koji traje maksimalno 5 dana i kroz koji smo mi prošli. I tu jesmo odustali od nekih zahtjeva, ali ovaj temeljni zahtjev da budemo prezentirani u znanstveno-nastavnom vijeću, koje je glavno tijelo koje upravlja zapravo onoliko koliko može jednom sastavnicom sveučilišta, od toga nismo htjeli odustati, i možda bi bilo onako akademski i kolegijalno prvo razgovarati s nama prije nego što se upute sudu naš slučaj o štrajku. U štrajku nismo svi i postoje različita mišljenja. Ono što je važno naglasiti je da svi bazično podržavaju tu ideju da ljudi trebaju biti unutar znanstveno-nastavnog vijeća ili osobno ili preko nekakvih predstavnika koji, opet ponavljam, trebaju biti onda izabrani nekim demokratskim putem. Oko toga se slažemo. Štrajk kao oblik djelovanja
je intenzivan i to nije nešto što je niti lako, niti ne mora čak niti biti riječ o hrabrosti. Neki ljudi se jednostavno ne slažu sa štrajkom kao nekim oblikom djelovanja. Tako da se u tom dijelu razilazimo u mišljenjima, ali zaista oko ovog da želimo biti u tom znanstveno-nastavnom vijeću, to svi potpisuju. Pa ja se nadam da je rješivo, zato sam tu gdje jesam. O nekim rokovima to stvarno ne mogu se uhvatiti na ništa na temelju čega bi odgovorila na to pitanje. Ono što znam je da sud treba odlučiti o tome je li štrajk zakonski ili nije. I mi koji smo u štrajku, ako sud tako odluči da taj štrajk nije u skladu sa zakonom, mi taj štrajk isti trenutak prekidamo jer želimo poštovati odluke sudova. A onda daljnja normalizacija, tu sam ja malo pesimistično realna, dosta velika šteta napravljena i do sada, bez obzira na sve što će se događati u budućnosti, od toga će nam trebati dosta.